Sveti Valentin. Na današnji dan slavimo sveca mladih i zaljubljenih, Svetog Valentina. Nije poznato na koji je način ovaj svetac povezan sa ovim običajem. Možda je posrijedi tek podudarnost što njegov blagdan pada u vrijeme kada se ptice u očekivanju proljeća počinju gnjezditi, u vrijeme buđenja života i ljubavi. Sveti Valentin bio je biskup grada Terni, svećenik i liječnik. Prema predaji je 270. godine zbog crkvenih poslova došao u Rim za vrijeme progona cara Klaudija. Tamo je pomagao zarobljenim kršćanima i potajno vjenčavao kršćanske parove. Na upit cara Klaudija zašto nije na njegovoj strani, Valentin je odgovorio caru kako su njegova božanstva beskorisna i kako je jedino Krist donio čovjeku spasenje i nadu u bolji svijet. Klaudije ga je smatrao prijateljem i nije ga želio osuditi na smrt, već ga je stavio u kućni pritvor kod jednog plemića poganina, nadajući se da će tako udaljiti Valentina od vjere. Dok je bio u pritvoru, Valentin je Božjom milošću vratio vid kćeri domaćina i obratio pogansku plemičku obitelj na kršćanstvo. Nakon tog događaja, car ga je odlučio predati rimskom prefektu, koji je naredio da se Valentinu odrubi glava. Bilo je to 269. godine na Flaminskoj cesti sjeverno od Rima. Na njegovom grobu papa Julije I. sagradio je baziliku u 4. stoljeću. Sveti Valentin zaštitnik je zaljubljenih i zaručnika.